Dragi moji gledatelji, šansu za probleme sa alergijama ćete smanjiti na minimum ukoliko pogledate današnji moj video zapis. Dati ću vam nekoliko izvanrednih prirodnih savjeta koji su utemeljeni u znanstvenim studijima koji kazuju na značajan način pomoći rješavanju vaših alergija. Govorit ću o najboljim vitaminima, bitnim nutrijentima i dodacima prehrani koji su fenomenalni načini prirodnog sprječavanja alergije. Dobit ćete preporučene dnevne doze i još puno bitnih informacija će biti u današnjem video zapisu. Zašto zapravo dolazi do samih alergija? Dolazi zapravo u najjednostavnijoj rečenici, preosjetljivosti organizma na sve specijalne vrste alergena. I tih vrsta alergena se može nalaziti u našoj okolici, mogu biti cijelogodišnje, mogu biti recimo sezonske i oni potiču specijalno izlučivanje određene vrste kemikalije koje se naziva histamin. Ona djeluje pomažući suzbijanju alergena, a imunološki sustav uzrokuje alergijske reakcije proizvodeći imunoglobulin IgA, antitijela koje uzrokuju raširene simptome. I to ono što se zapravo događa. U velikom broju slučajeva počinjete dobivati karakteristične simptome. Kihanje, čak neki će imati recimo otežano disanje, imat ćete određene vrste recimo kožnih promjena. Ukoliko imate alergije, apsolutno možete imati curenje iz nosa, svrbež nosa, apsolutno možete imati svrbež kože, trnci, oticanje jezika, grla, lica, mučninu, povraćanje, proljev, grčevi, kašalj, vrtoglavice i puno toga nama se manifestira kao određena vrsta alergijske reakcije. U najvećem broju slučajeva vi kada imate alergiju imat ćete one recimo sezonske alergije koje će biti vezane za recimo cvjetanje, recimo pelut ili određenih biljaka i to najčešće traje od 3. do 10. mjeseca u godini i onda ćete dobiti sve one karakteristične simptome, međutim možete imati i cijelogodišnje alergije. Apsolutno možemo reći da su sezonske alergije vezane naravno u samu pelud, postoji određene vrste alergije na hranu, čak alergije na lijekove, alergije na pljesan, prašinu, na kućne ljubimce i puno toga nama utječe da se razvijaju alergije. Međutim, kao i uvijek, mi tražimo prirodne opcije koje mogu značajno nama pomoći, a tu fenomenalnu ulogu će prije svega imati vitamini. Ajde, molim vas, vodite mi računa. U velikom broju slučajeva kada imate alergije, koji su možda sad u većoj ili manjoj razini, vama značajno pomažu vitamini. Prvi vitamin koji ću vam specijalno preporučiti, ukoliko redovito želite spriječiti nastanak samih alergija, bit će apsolutno vitamin C. Kada govorimo o vitaminu C, on je poznat kao i askorbinska kiselina, to je vitamin topiv u vodi koji se nalazi u mnogim vrstama voća i povrća. Djeluje kao antioksidans kako bi neutralizirao slobodne radikale i smanjio rizik od bolesti i upala toga tipa. Apsolutno ono što ću vam preporučiti. Redovito mi konzumirajte vitamin C u preporučenim dnevnim dozama, specijalno sa nečim što se naziva kvercetin i bromelain. Kada govorimo o bromelainu, on je specijalna vrsta proteolitičkog enzima. To mi je praktično ekstrakt od samog ananasa koji ima nevjerojatnu mogućnost smanjivanja vaših alergija. Jeste mi lijepo zapamtili, kupite mi vitamin C, svakodnevno ga konzumirajte. Kupite apsolutno jedan dodatak prehrani koji se naziva bromelain zajedno sa nečim što se naziva kvercetin. I upravo kada razmišljamo, ženama je potrebno oko 75 mg vitamina C dnevno, dok muškarcima treba 90 mg. I budući da je vitamin C topiv u vodi, vaše će tijelo izlučiti višak vitamina C koji mu ne treba. Možete sigurno konzumirati čak i do 2000 mg vitamina C apsolutno svaki dan. Ono što vam zapravo htio reći. Specijalno ukoliko ste u alergijskim reakcijama puno težeg oblika, vi onu preporučenu dozu vitamina C možete pojačati. To možete trajati bez problema tjednima, može čak i koji mjesec. Zajedno sa bromelainom i kvercetinom ćete svi super pomoći. Moja druga perspektiva će vam biti, apsolutno redovito koristite vitamin D. To je vitamin koji spada u skupinu topljivih u mastima, ima širok djelovanje u našem organizmu. Specijalno pojačava imunitet, regulira rad hormona, sa kalcijem i fosforom čini zdrave kosti, poboljšava funkciju mozga, djeluje antikancerogeno. Međutim, ono što je meni jako bitno za reći, studije su prilično sigurne ukoliko imate kroničan nedostatak vitamina D da ćete imati puno goru perspektivu vezane za alergiju. Vodite mi apsolutno računa, molim vas o tome, da svakodnevno konzumirate vitamin D. Ukoliko imate problema sa alergijama. Koji su preporučene dnevne doze, to još uvijek
predmet debata, međutim ja ću vam osobno preporučiti. Od 3000 do recimo 5000 internacionalnih jedinica svaki dan konzumirajte uz dodatke prehrane, što će vam biti najjednostavnije, ili uz adekvatnu hranu, to će vam značajno pomoći. Dakle, vitamin D je ključan vitamin za sprječavanje alergije. Dalje što će vam značajno pomoći biti će apsolutno vitamin E, on pomaže u smanjivanju upala. Također može pomoći smanjenjem histamina. To je antioksidans i možemo reći da vitamin E postoji u 8 različitih kemijskih oblika, a alfa-tokoferol je najproučavaniji i vjerojatno najkorisniji. Apsolutno ga koristite 15 mg dnevno, može vam značajno pomoći iz perspektive rješavanja vaših samih alergija. Jeste mi to sad lijepo shvatili? Dakle, apsolutno koristite vitamin C, vitamin D, vitamin E. Specijalno bromelain sa kvercetinom je fenomenalan način. Dalje što ću vam još preporučiti. Postoji jedan od najboljih prirodnih protuupalnih lijekova koji se naziva astaxantin. To je praktično najjači antioksidans, djeluje izuzetno protuupalno i može značajno pomoći vama ukoliko imate problema sa alergijom. Dakle, to je još jedan fenomenalan prirodan način pomoći i što vam još može apsolutno pomoći. Postoji nešto što se naziva kopriva, koje možete uzimati kao dodatke prehrani 300 do 500 mg recimo 2 puta dnevno i apsolutno redovito koristite probiotike od 50 do 100 bilijuna dnevno. Jer ukoliko imate problema sa alergijama, sve što želite je značajno pojačati vaš imunitet. Tu nam izuzetno veliku ulogu igraju probiotici, zato ćete mi svakodnevno konzumirati probiotičku hranu, fenomenalno će nam pomoći ovoga tipa. Jeste mi lijepo, dragi moji gledatelji, shvatili. Drugi puta, ukoliko se želite zaštititi od alergija, nemojte piti silne one količine lijekova koji imaju veliki broj nuspojava, nego se već pripremite, ukoliko imate sezonske alergije, mjesec, 2 dana redovito uzimati bitne nutrijente, dok god traju alergije, ovo će vam značajno prirodno pomoći ovoga tipa. I naravno, ako imate recimo cijelogodišnje alergije, ovo su fenomenalni načini prirodne pomoći alergije. Kako se vi borite, moji dragi gledatelji, protiv alergija? Da li vi možda imate koje prirodne savjete? Komentirajte ovdje dole ispod video zapisa, možda ćete pomoći nekom. Ukoliko niste u mogućnosti doći u moju ordinaciju na liječenje, možete dogovoriti moje privatne telefonske konzultacije. Zadnjih 15 godina savjetujem osobe iz preko 100 zemalja svijeta o najboljim prirodnim načinima liječenja. Konzultacije se rade na hrvatskom i engleskom jeziku. Ako želite saznati kako ćete izliječiti vaše bolesti prirodno i bez nuspojava, nazovite brojeve telefona koje vidite na ekranu. Pridružite se velikoj svjetskoj zajednici Mario Lab YouTube kanal, tako što ćete se dolje ispod videozapisa pretplatiti na kanal i pritisnite ikonu zvona kako biste primali obavijesti o svakom novom videozapisu.